Gledate TV magazin Snovi kuća dom. U emisiji Snovi kuća dom zavirite u svijet dizajnerskih rješenja kroz primjere najljepše izgrađenih i uređenih kuća. Poslušajte savjete arhitekte. Saznajte kako da kuću pravilno zaštitite od spoljnih uticaja i kako da je učinite energetski efikasnom. Primijenite kreativno rješenje dekoratera pri uređenju prostora. Donosimo kako se pravilno održavaju krov, fasade i krovni prozori, kao i savjete za popravke u kući. Ako sanjate i planirate kuću, želite da od nje napravite savršen dom, gledajte TV magazin Snovi kuća dom na televiziji Vijesti premijerno nedjeljom u 12.40. Reprize subotom u 9.50.